Niva Sadlović i njena djeca Suzana i Tomislav u Hrvatskoj su ponovno manje od jednog dana. Obitelj se 2008. preselila u Egipat i ostavila sve iza sebe. Njihov san je nestao nakon što je osnova njihove egzistencije, kafić na plaži, iz neobjašnjivog razloga nestao u plamenu. Duboko zadužena obitelj se ponovno našla u Zagrebu, gdje ih očekuje sljedeći sudbonosni udar. Vraćamo se u Hrvatsku nakon 3 godine Egipta i potpuno smo bankrotirali. A onda me još i policija dočeka na aerodromu i uhite mi muže radi oružane pljačke. Ono, uopće nisam znala što nam se to događa. Ono, život mi se preko noći pretvorio u moru. Kako je policija uopće došla na ideju da me uhapse i stave u pritvor? Ja ništa nisam napravio. Nive su nužde odlazi s premorenom djecom do svoje omnažene majke, no 64-godišnjakinja nije kod kuće. Problem s majkom je taj što se mi uopće ne razumijemo. Stalno se svađamo, uvijek je protiv Miroslava, ali ful ono. Ona čak nije niti htjela da se mi vjenčamo, a nije niti bila na našem vjenčanju. Nakon što se Nivesina majka sljedeće jutro napokon pojavila, ubrzo je došlo do svađe. Lofina i Miško, nisti, uništio ti egzistenciju, tebi i djeca. Ili možeš biti potpora? Mene ste došli, pa kakva potpora, pa ja imam svoj život, pa ne trebam tebe. Vidi me na plan. Miroslav je bio usmjeren samo na Nivesinu novac. Ona je prodala kuću za jeftine novce i onda je zbrisala sa 2 djece i sa Miroslavom u inozemstvo. A sada su opet ovdje. Taj Miroslav sjedi u istražnom zatvoru, a ona je ostala sama na cesti. Znala sam ja da će ona loše proći s njim. Moj prvi suprug koji je preminuo mi je ostavio kuću u nasljedstvo. Ja sam ju prodala radi Miroslava jer je htio započeti novi život sa mnom i djecom u Egiptu. Nažalost, kafić nam je izgorio. Nadam se da će Miroslav uskoro biti pušten iz pritvora jer samo ovo neću biti u stanju podnijeti. Nive Sadlović je na rubu živaca. Jučer se nakon 3-godišnjeg boravka u Egiptu ova majka s 2 djece vratila nazad, sama jer su njenog 48-godišnjeg supruga uhitili u zračnoj luci. Mladoj majci sada više ništa nije jasno. Ove optužbe nisu istinite. Bili smo stalno skupa. Ne znam, mora da se radi o nekoj zabuni. Molim vas provjeriti još jednom. Rekli ste Miroslav Arlović. Tako je, da. Da. Ovdje piše da je vaš suprug bio miješan u jednu pljačku prije 3 godine. Trenutak. Ovo je još i prijavio zbog zlouporabe čeka. Zbog zlouporabe čeka? Ne vjerujem, ma nema šanse, ono. Ako je on zaista kriv, pa sigurno ne bi bio toliko glup da se zajedno s nama vrati nazad u Hrvatsku. Tko bi normalno to učinio? A i da je tako, zasigurno bi ostali u Egiptu. U istrazi protiv gospodina Arlovića sakupljene se izjave svjedoka koji dokazuje da je bio miješan u pljačku od prije 3 godine. Tada je on pobjegao u Egipat i zbog toga imam osnove sumnjati u njegovu nevinost. 30-godišnjakinja čvrsto vjeruje u nevinost svog supruga i evidentnim optužbama policije ne želi ništa znati. Majka 2 djece traži opravdanje. To se nikako ne mogu zamisliti. Moram da se radi o nekoj zabuni. Miroslav tako nešto ne bi nikada napravio. On je jako bližan suprug koji ne bi mogao učiniti tako nešto. Jedan mi je rekao da je u mladosti imao par situacija, ali to su bile igrarije, nije bilo ništa ozbiljno. Miroslav to nikad ne bi napravio. Sat vremena nakon potresnih saznanja, Nives se iz nužde vraća u stan svoje majke. Nakon svega šokirana Nives polazi za rukom telefonski kontaktirati svog supruga, koji je još uvijek u istražnom pritvoru. Bila sam u policiji i oni imaju nevjerojatno dugu listu optužbi protiv tebe. Što to treba znači? Ne vjeruješ mi? Još mi zabijaš nož u leđa. Radije vjeruješ Muri nego meni. Baš ti hvala na podršci. Samo kažem, ne trebaš se ljutiti. Ono, hapšenje na aerodromu, pa što bih trebala misliti? Ma Murija nema nikakvog pojma. Mislio sam da si uz mene, da smo skupa. Mislio sam da me podržavaš. A naravno da sam uz tebe. Ne znam, ovo mi je totalno zbunjujuće. Reću ti nešto, ako mi ne vjeruješ i ako mi nisi podrška, onda je naš brak bio samo farsa. Miroslave, imala sam totalnu grižnju savjesti. Bilja, želim vjerovati, ne želim ispasti loša supruga, želim vjerovati da je nevin, ali morala sam postaviti neka pitanja, pa nisu ono neki svakodnevni problemi.
O, super, opet te je tvoj krasni mužić razžalostio. Šta je bilo, molim te, te opet preveslo? Šta, molim te, uopće ne želim o tome. Ma nemoj, molim te, šta je opet bilo? Daj mi reci, molim te, šta su rekli u policiji? To su samo optužbe. On je vjerojatno nevin, ali to morate dokazati. Joj, daj, molim te, pa šta ti vjeruješ u duhove? Pa otkad naša policija uhićuje nevine ljude? Nama, to je moj muž, ja ga volim i ne želim uopće više o tome raspravljati. Ah, voliš ga, voliš ga. Kud te je dovela ta ljubav? Jer ti vidiš da ti je cijela egzistencija potpuno propala, pa daj se malo saberi. Ne želim više o tome. Nadam se da je moja kćer kroz ovo hapšenje i kroz ovaj bankrot koji doživjela sa Miroslavom shvatila da mora konačno uzeti život u svoje ruke. Pa valjda je shvatila da je on totalni luđak. Joj, Isuse, ja ne znam šta je tebi. Pa ti vidiš, primila sam te k sebi, dala sam ti krov nad glavom, brinem se o tebi. Pa šta bi ti bez mene, kud bi? A tek djeca, šta bi s djecom bilo da nema mene? Ti si moja mama, sasvim je normalno da me primiš k sebi, to je tvoja dužnost. Ma nemoj, dužnost, nije dušo to nikakva dužnost. Ti si odrasla osoba, ti si majka, ti moraš uzeti život u svoje ruke. Ne mogu živjeti ovdje. Ti mamini konstantni prigovori, konstantno napravi ovo, nemoj činiti to, razvedi se od Miroslava. Ono, ne mogu to više slušati, ono, jedva podnosim cijelu ovu situaciju. Ono. Sutra ti i ja idemo zajedno na burzu. Naći ćeš neki posao. Ti moraš konačno se spustiti na zemlju i početi samostalno živjeti. To mi je jasno, nisi mi to trebala nam pominjati, ali doista, ono. Joj, gledaj, molim te, pa jesi ti normalna, tebi nije do... Pa, čim razgovaraš sa mužem, ti potpuno poludiš, on tebi potpuno pomuti pamet, svaki put te prevede ženu preko vode, pa šta je tebi? Pa daj konačno uzmi taj život u svoje ruke, spusti se na zemlju već jednom, počni misliti na sebe i na djecu. Istjereći dan je situacija između majke i kćeri napeta. 64-godišnjakinja puca od bijesa, jer je sastanak na burzi rada bio sve samo neugodan. Evo, gledaj ovaj ogled, daj pogledaj ovo. Zašto se ne bi tu prijavila? Pa ajde, mogu ići pitati. Pa dobro, ajde, imamo. Možda će biti, ako sumnjam, jer ne gledam ovo. Dobar dan. Dobar dan, da, izvolite. Zovem se Nive Sarlović, vidjela sam vani natpis da tražite ispomoć, pa sam htjela priupitati, tu se kod vas mogu prijaviti. Znate, doduše, nisam do sada radila u solariju, ali bila sam često mušterija, pa mislim da bi se vrlo brzo moglo hodati. Dakle, ovakvu vrstu posla još nikad niste obavljali? Ne, nikada. Biću vam iskrena, imam dvoje djece. Pa zbog toga imam malo radnog iskustva. Do sada sam bila zaposlena u jednom restoranu i sada hitno nešto tražim. Znate, moj muž je u istražnom pritvoru, a za to vrijeme moram sama zarađivati novac. Pa gledajte, možete mi ostaviti svoj broj telefona, ja imam još par prijavnica, pa ću vam se javiti. Može, ostavit ću vam svoje podatke. Pa čujte, nije u pitanju situacije s mužem, gospođa nije ostavila baš najsigurniji dojam. To kod nas proći ne može jer imamo klijente sa reputacijom i radije bih uposlila neku kvalificiraniju radnicu. Gle, bilo je potpuno jasno da nećeš dobiti nikakvu sjajnu ponudu. Pa šta si ti uopće do sada postigla? Ali ti zbilja znaš da nemam drugog izbora. Mislim, pored tolike nezaposlenosti nisam mogla naći posao od prve. Uspjet ću, imam još jedan termin, naći ću već nešto. Ma šta, molim te, nemaš ni zanat, pa nikakvu školu nisi završila, šta ćeš uspjeti? Mama, bila sam zaposlena, ti to dobro znaš, ono, imam nekog iskustva, nisam glupača. Joj, daj, molim te, šta? Dozvolila si jedinom mužu da te dobro prevesa. Imali smo kafić na plaži. To vrlo dobro znaš. Kafić koji se u roku 2 godine pretvorio u pepeo, ali doslovce u pepeo. On izgore, nisam htjela da izgori. Ma daj, molim te, vas dva glupi poslovođe, ti i Miroslav. Pa daj, molim te, ni osiguranje niste imali, pa kak si mogla dozvoliti tako pa nešto? Pa nisam ja dozvolila, to je bio nesretan slučaj. Ne moraš biti pesimistična i stalno me napadati, to mi zbilja ne treba u ovom trenutku. Ne znam što moja mama misli da me ovako dokrajče zbog ovog razgovora. Zvrlo bila sam potpuno iskrena. Ljudi bi trebali znati s kim imaju posla. Tak hajci, pa ni ja ne bi nikoga zaposlila ako ovako kotiš. Šta ti je, mom? Ti žena od Miroslava. A ko to pita? Ajde ti, stara, makni se. Pa čaj, pa šta? Ajde, makni se, sam rekao. Pa šta je ovo? Ajmo, ne se dogadi, mama, molim te, ja ću ovo rješiti. Komunić ima neki dugova malo kockasti, ha? Kakvih kockarskih dugova? Ostao je 50.000 kuna malo dužan, a? Nemaš pravi se, nemaš pojma o tome, a? Ali ja nisam nikome ništa dužna, ja nemam nikakve novce. Uopće me ne zanima, imaš 2 tjedna za nabaviti lovu, 2 tjedna, jesi me čula? 2 tjedna! Okej, okay. Ajde, gubi se sad.
tako se bojim. Priča o nekim kockarskim dugovima o kojima nemam pojma. Ne znam što da učinim. 50.000 kuna, otkud meni toliki novac? Kako ću mu ja to vratiti? Pa nemam ni posao. Nakon 3 dana prepunih strahova i sumnji, Nives je danas konačno dobila termin za posjetu suprugu, koji je još uvijek u istražnom pritvoru. Miroslave, napokon. Djeca su rekla da te pozdravim. Hvala, pozdraviti njih. Kako ti je ovdje? Katastrofa. Kako bi mi uopće moglo biti ovdje? Ja sam žrtva nečije zavjere. Sve mi ovo neko namjestio. Moraš mi vjerovat. Imamo problem. Neki dan me neki sumnjivi tip dočekao na cesti i tražio me da mu dam 50.000 kuna koji si mu navodno ti dužan. Tip me toliko preplašio, bio je visok, jači, bio je toliko agresivan. Telesko, imao možda crni tip, ima bradicu sa... Da, tako izgleda. To je Ratko. A s njime sam imao neki posao prije 10 godina. Ti ga zbilje poznaješ. Od prije, rekao sam ti, pa nisam ga vidio već godinama. Da, on tvrdi da si mu ti dužan novci i želi da mu ja platim. Ali od kuda da mu ja platim? Ja nemam novaca, Miro. I šta da napravim drugi put kad me opet dočeka na cesti? Pa smiri se, Nives, brzo ću ti ja odavde izaći. Ali ću ga ja malo pritegnuti. Moram ti pitati nešto. Jesi li ti zbilja nevin, kao što tvrdiš? Mislim, ono oružana pljačka, zloupotreba čeka, sve što ti stavljaju na teret. Ti zbilja nemaš nikakve veze s tim. Kockaš li ili si kockao? Nives, rekao sam ti da je to bilo prije 10 godina. Zašto mi ne vjeruješ, kvrabu? Nikako ne znam što mi se dešava. Nadam se da će Nives i moja djeca stajati uz mene. To mi je jedina nada koju imam. Kako bi čovjek uopće imao nadu da nema svoju obitelj, djecu i sve ostalo? U redu, imao sam prije problema. Ali to je sad samo prošlost. Da, znam. Ma Nives, slušaj, Anđelo moj. Kad izađemo odavde, kupit ćemo stan, auto, zaposlit ću se. Bićem opet obitelj, kao nekada. Samo mi moraš vjerovati. Zbilja ti želim vjerovati, Miro. Pa vjeruj mi onda. Osjetila sam takvo olakšanje kada sam napokon mogla vidjeti svog muža. On je moja velika ljubav i zbilja želim vjerovati da on nema nikakve veze s tim. U sebi jesam podijeljena, ali jednostavno ga volim i stvarno sam sretna što sam ga mogla vidjeti. Dobar dan. Dobar dan. Mi se poznajemo. Vi ste kolegica moga supruga Miroslava Arlovića. Sjećate se? Aha, Miroslav Arlović, da. Pa radili smo zajedno, da. Da, recite mi, uprosto, što vi radite ovdje? Pa došla sam ga obići. Vašeg supruga, ne? Molim? Ne razumijem, ništa mi nije jasno. To je bivša Miroslavova kolegica. Otkuda ona zna da je on u zatvoru? Sada sam totalno zbunjena. Nives se, pokušavajući prikriti utučenost, vraća u majčin stan s čudnim predosjećajem u trbuhu. 64-godišnja Silvana, međutim, pokazuje svoje nezadovoljstvo. Bog, dječice. Kako ste? Onda, bila si u zatvoru kod svog nevinog supruga. Nije li ti pričao bajke? Mama, zatvor i istražni pritvor su dvije potpuno različite stvari. Joj, daj, molim te, ti si jedina osoba na ovom svijetu koja vjeruje u Miroslavovu nevinost. Mama, on je nevin. Voli me i uopće ne želim više razgovarati o tome. Da, da, volite, volite. Samo se sjeti jučerašnje priče. Kako priče? Ma, ništa, Zlata. Moja kćerka je samo takva gubitnica. S njom se moram o svemu brinuti. Najviše mi je žao unuka. Nadam se da ćemo mama Tomislavija uskoro ponovo moći živjeti u stanu. Kao prava obitelj, bez onog glupog Miroslava, da ćemo kao prava djeca ići u školu. I da, mama, ja ne želim više spavati sa Suzanom u krevetu i želim da me upišeš u košarkaški klub. I ja ne želim spavati s njim u krevetu, želim na balet. Ali oba dvoje dobro znate da trenutno nemamo novaca. Trenutno to ne mogu priuštiti, nemamo novaca i za novi stan i košarkaški klub i balet. Zaista mi je žao. Otišla krava od kad si odpoznala Miroslava. Kako, molim?
Tomislave, pa i tebi se u početku dopao. Nakon tatine smrti ja sam 5 godina bila sama. A u ostalom, ono si prihvatio i dao je da nosite njegovo prezime. Joj, kak je on veliko dušan. Pa dobro, ti još uvijek nisi svjesna koji su njegovi motivi bili. Pa sve ti ide nizbrdo, pa šta je ne tebi? Ne napadaj mi muža, mama. Joj, sve ti, čega god se primeš ne polazi ti od ruke. Zala ona žena iz Solarija. Naravno da nisi dobila posao. Mama, taj posao i ovako nije bio za mene. Naći ću već nešto drugo, samo očito treba malo vremena. Znaš šta? Ja sam našla tebi posao. Sutra ideš sa mnom u moju firmu, razgovarala sam sa svojim šefom. On će te primiti da radiš sa mnom kao čistačica. Nije ti to ništa, nikakav problem. Jednostavan posao, čistiš i super. Ne znam koliko je to pametno, s obzirom da smo danas cijeli dan zajedno i samo se svađamo, mama. Nećemo se svađati. Ti ćeš biti u svom uredu čistiti, ja ću biti u svom uredu čistiti i to ti je to. Ja ću ti pomoći. To će ti biti dobar početak, a i malo ću ti financijski pomoć. Pomoći ću ti naći stan i to ti je to. Međutim, postoji jedan uvjet. Moraš se rastati od Miroslava. Molim, neću se razvesti. Ja volim Miroslava, on je moj muž, ja sam uz njega i nećeš me ucjenjivati. Ne, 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 nema uopće nikakvog načina da se to riješi ako se ti ne razvedeš. To je moj uvjet da ti ja pomognem i da ti omogućim da konačno počneš brinuti za svoju djecu. Meni je dosta takvih razgovora i svega. Ne znam više ni što mislim, niti što bih trebala misliti, a što se tiče Miroslava, totalno sam zbunjena. Ne znam zašto mi jednostavno ne kaže istinu. 3 dana kasnije, Nive sjedi u uredu odvjetnika svoje majke. Silvana je zaista uspjela protresti svoju neodlučnu i zbunjenu kćer. No, 30-godišnjakinju već u predvorju obuzimaju čudne slutnje. Doista nemam pojma što činim. U biti se ne želim razvesti. Još uvijek volim Miroslava. Gospođa Arlović. Dobar dan. Dobar dan. Molim vas, pođite sada. Prostite, ali ja sam se predomislila. Zbilja se ne želim razvesti. Nisam spremna za to. Niste još spremni? Ne, nisam. Volim Miroslava i ne želim se razvesti. A i majka me natjerala da dođem ovdje, ali u biti nisam spremna. Razumijem vas. Želim vam sve najbolje, gospođo Arlović. Znate gdje sam ja. Doviđenja. Hvala. Doviđenja. Znam da će opet biti sve u redu kada Miroslav izađe. Zbilja ga volim i ne želim se razvesti od njega. A majci neću više dozvoliti da me onako stjera u kut. Ne želim da mi se to dešava. Volim ga i sve će biti opet u redu. Ljubav će sigurno pobijediti. Sutradan majka i kći harmonično zajedno rade. Silvana se potrudila kćeri pronaći posao i sama ju uhodava. Gle, znaš šta, stvarno mislim da je jako dobro da si ti konačno odlučila razvesti se od tog svojeg idiota. Daj, mama, molim te, to pričaš već po 10. put, tako mi ideš na živce. Dobro, dobro, idem ti na živce, ali gle, znaš šta, daj ti meni rađe reci šta je bilo jučer kod odvjetnika. Mislim, niši rekla kaj je bilo na tom sastanku, ima išta od toga. Na sastanku? Pa, bilo je u redu, odvjetnik ostavio dobar dojam, ali nismo baš predugo razgovarali. Dobro, i to je isto nešto, nekakvi početak. Ja sam ti rekla da ću ti u početku pomagati, možeš stanovati kod mene, sve okej. Okay. Nego daj malo pazi na te prozor, gledaj više gdje mi se ostalo muse ovdje. Ja, daj mama, čisto je, u redu je. Čisto je, kak ne. Nadam se da će Miroslav uskoro izaći s pritvora i da će se moći pobrinuti za sve, jer Egipat je bio puno bolji izbor od ovoga ovdje. Onda ćemo se napokon moći tamo vratiti i započeti život iznova. Mislim da ćemo u tome uspjeti. Nive se na sastanku kod ravnatelja škole u koju planira upisati svoju djecu. No 12-godišnja Suzana i 13-godišnji Tomislav žele se vratiti u staru školu. Dali ste mi svjedodžbe od prošle godine. Jesu vam dokumenti od prošle godine? Znate, moram povjeriti nešto. Oba dvoje su bili upisani samo 1-2 godine u privatnu školu u Egiptu. Radi se o tome da nam je ponestalo novaca jer imali smo restoran na plaži koji je izgorio, a nije bio osiguran. Tako da morala sam ih ispisati, ali upisala sam ih u školu u Egiptu ponovno, znači u kojoj se govori arapski jezik, tako da oba dvoje su imali poteškoća sa gradivom i nažalost morala sam ih ispisati. Znate, gospođo, moram objasniti. Ja ih nisam u stanju upisati u sljedeću godinu. Morat će ponoviti razred. To ne dolazi u obzir. Želim biti u razredu sa svim vršnjacima. Miroslav je za sve kriv. Prvo nas je odveo u Egipat, a sad ovo. Pa ne mislim s nekim klincima ići u razred. Hoću biti sa svojim vršnjacima. Sada sam fakat tužna. Drugi će me sigurno pitati zašto pohađam niži razred. To je totalno glupo. Unatoč Suzaninom i Tomislavovom negodovanju, ravnatelj ne popušta i inzistira da se upišu u niži razred.
nažalost. Nisam u stanju vas upisati u viši razred. Preveliko je školsko gradivo da bi preskočili jednu školsku godinu. Neću i gotovo, ne želim s klincima ići u razred. Vidite, veoma mi je žao, nažalost. Svađam i djecu da su razočarani. Ja ću se potruditi oko toga, razgovarajući sa nastavnicima, da je što brže i bolje uvedu u novi kolektiv. Da se lakše prilagode naše situacije. Zakon je takav. Ne mogu ih prebaciti u istu u godinu koju oni žele. Nažalost, tu sam nemoćan. Nive saznaje šokantnu istinu. Ma pričajte to neko. Slušaj ti mene dobro. Ona je Miroslavova kći. Ali to nije sve. Gospođo, vaš suprug je priznao čin oružane pljačke. Ne mogu vjerovati. Keto, keto za kikiriki, a? Gdje je ostatak para? Nemam sve. Obitelj Arlović se nakon 3 godine življenja u inozemstvu vraća u Hrvatsku. No u zračnoj luci Miroslava uhapse pod optužbom za oružanu pljačku. Nive se s djecom useljava majci Silvani koja ne vjeruje da je Miroslav nevin, a uz to smatra da je gubitnica. Uništio ti egzistenciju. No problemima nema kraja, jer Nives na cesti zaskoči kamatar koji traži 50.000 kuna koje duguje njen suprug. A pred zatvorom Nive sreće suprugovu kolegicu koja mu ide u posjetu. Što vi radite ovdje? Unatoč svemu, Nives ostaje u svog supruga. Tjedan dana kasnije, Nives ne može vjerovati svojim očima. Nakon povratka iz poslijepodnevne kupovine, pred kućom je ovu iznenađenu majku dvoje djece dočekala Miroslavova bivša kolegica. Dobar dan, Dobar dan. Želim alimentaciju za svoju kćer. Kakvu alimentaciju? O čemu vi pričate? Pričamo o tome da je Darija Miroslavova kći. Molim. Ima pravo na to da je otac plaća alimentaciju. Kakve su to gluposti? Ma slušaj ti dobro. Njegova kćer. Ma pričajte to neko. Slušaj ti mene dobro. Ona je Miroslavova kći. Tebe je udala, ma daj, udala si se za njega, zbog čega si se udala za njega? Misliš da ću cijelo to nasjeti? On te je oženio radi para, radi love te je oženio. Para? Pa ne, ja li nemam čeg... novaca. Ja, ma, to neka slušaj reška, ti, ma, ko je prodao kućicu ovdje da bi otišao u Egipat i otvorio kafić na plaži? Dakle, prvo on to nikada. Ma radi love te je oženio. Ma on ti je takav. Ma on je takav. Ma znaš ti što? Gledaj, ne vjeruje ti niti riječ. Što mi ne vjeruje? Kupi se. Pitaj njega. Pitaj njega. Šta da pitam njega? Reci Miroslavu da mi plati alimentaciju. Šta da pitam njega? Moja Darija ima isto pravo kao i tvoja djeca. Da živi, da raste, da ima novac. Odi to reci njemu. Ma znaš ti što? Kupi se. Ne vjerujem ti niti riječ, gubi se! Misli samo na sebe, uvijek je tako. Ja samo želim alimentaciju, da mi netko plati to što odgajam njegovu kćer. A ne, on mi ju prvo napravi, a onda ode s nekom fuficom koja ima više para od mene. Mislim, i strunut će u zatvoru. Zanima me kakvi će se još ljudi sve pojaviti na vratima i tražiti novac. Ono, ako saznam da je to njegovo dijete, ono, zavrnut ću mu vrat, ono, razbit ću ga. Nives je potpuno iscrpljena od svih nemilih događaja. Posjet Miroslavove bivše kolegice naveo je da ipak počne sumnjati u svog supruga. Prevarena žena panično pretražuje putnu torbu svog supruga. Ne mogu vjerovati. Ne mogu vjerovati da me lagao sve ove godine. Cijelo vrijeme govori kako nema novaca, a zapravo ima lovu. To je bilo oko 30.000 kuna. A mi u Egiptu kod poznanika spavamo na kauču. Pa ovo je strašno. U tom trenutku odmah mi je bilo jasno da mi Miroslav oženio samo da bi se mogao domoći mog novca. Zbilja mi je jako neugodno, a najgore mi je to što moram priznati da je mama cijelo vrijeme bila u pravu. Stvar se još više pogoršava. Kada je Nive sljedeći dan potražila suprugovog odvjetnika po službenoj dužnosti, postala je svjesna opsega ove katastrofe. Gospođo, vaš suprug je priznao čin oružane pljačke. Isus, ne mogu vjerovati. To je dakle osnovni motiv gonjenja. No javni tužitelj istražuje slučaj ilegalnih igara na sreću. Vaš suprug je s bivšim kompanjonom
organizirao ilegalna sportska klađenja. To su sve, naravno, optužbe koje su prisutne i nisu beznačajne, ali nisu još dokazane, a vaš suprug ih ne priznaje. Ako tužiteljstvo podigne optužnicu protiv ovakvih delikata, vaš suprug bi zacijelo morao računati s povećom kaznom zatvora. Pa iskreno se tome i nadam, jer ako ovo sve istina, znači da me sve ovo vrijeme varao i lagao, nije ništa drugo ni zaslužio. S tim čovjekom ne želim više imati ništa, rastavit ću se i što se mene tiče može cijeli život runuti u zatvoru. Tako mi je sve jedno. Ne mogu vjerovati. Nakon sastanka s odvjetnikom pukla sam po šavovima, toliko sam bila ljuta. Još samo trebam otići da zatvore svemu sasuti u lice. Toliko sam ljuta jer mi je sve te stvari prešutio. Cijelo vrijeme me pravio budalom, a uvjeravao u neku ljubav. Toliko sam ljuta, ono, ne znam. Miroslavov se branitelj po službenoj dužnosti pobrinuo da prevarena supruga još isto popodne dobije dozvolu za posjet zatvoru. 30-godišnjakinja je puna bijesa i gorčine i teško se slagava. Pogledaj ovo. Šta je ovo? Ne želim biti tiho. Šta je ovo? Pogledaj sliku svog djeteta. Mislim, što sam sve napravila zbog tebe? Prodala sam jedinu imovinu, djeci promijenila prezime, da bi ti započeo novi život. A kako mi ti vraćaš? Našao si ljubavnicu koju si napravio dijete. Gadiš mi se! Mogu ti sve objasniti? Ne, ne možeš! Ne zanimaju me više tvoje pričice, ono, bilo bi bolje da sam slušala mamu, od samog početka je shvatila tko si i kakav si. Došla si ovdje samo da mi napraviš scenu, to ti je jedini ne, razlog. Ne, nije jedini, došla sam ti reći da je gotovo da želim razvod. Proveli smo tako 3 lijepe godine života. Izvukao sam te iz one tvoje tupave sredine da ti pokažem svijet. U redu, nije mi savjest čista. I u toj savjesti, da, napravio sam drugo dijete, ali... Nema ali! Uništio si mi 3 godine života, gade! I vjeruj ljude, kako ću ikad više ikome vjerovati nakon ovog? Patetična si, ideš mi na živce! Bože moj, ne mogu vjerovati kako mi je samo uzbunu napravila. Ona je trčala za mnom, bacala mi se pod vrat, uvukla me u krevet. A sada na kraju, da bi rekla da sam ja njoj upropastio život. Ona je jako dobro znala u šta se upušta. Bože me oslobodi. No šta, jedno ću ti reći. Mrzim te. Nekad sam te voljela, sad mi se gadiš. Ali neću ti dopustiti da mi do kraja uništi život. Toko jedno blesava, ti ćeš meni, ma vrati se kad ti razgovaram s tobom. Tako sam ljuta. Razočarana, ovaj kreten me samo varao i lagao, puna kapa mi je svega, razvodim se, a to kretena više ne želim vidjeti nikada. O Bože, kako sam bila slijepa. Niva se konačno prekinula sa svojom velikom ljubavi. Međutim, repova se njegove prošlosti još uvijek ne uspjeva riješiti. Dok se kod kuće pokušava smiriti, stiže još jedna neugodna posjeta. Šta je ovo? Gdje su moje pare? Kaj je, mala? Imam nešto, ali nemam sve. Kaj imaš, di je? Kaj? Evo, daću vam to što imam, ali nemam. Kaj nemaš sve? Kak nemaš sve? Evo, to je sve što imam. Kak nemaš sve? Kaj je ovo? Ko je to? Kaj je to? Kaj je to za kikiriki, a? Di je ostatak para? Nemam sve. Di su ostale, pava, boli me ona stvar. Odi njega, boli me ona stvar za vaša s***. Di je ostatak para, ne zanima. Ja se razvodim od njega, pitaj njega. A libo me ono, kaj se ti razvodiš. Di je ostatak para, kaj? Nemam više, to je sve što vam mogu dati, a sad si gubite, inače ću vas prijaviti. Dala sam taj novac mafijašu. Bila sam tako uplašena. Novac sam mi sama trebala, ali nisam znala drugačije kako da ga se riješim. A i bojala sam se da ne bi napravio nešto meni ili djeci. Nives je izvan sebe i traži utjehu od majke, ali ona nema više razumijevanja za njezine probleme i izbacuje ju iz kuće. Spakiraj svoje stvari, odi nekoj svojoj prijateljici, ovo više ja ne mogu izdržati. Ali nemoj me tjerati, mama. Moram, to je za tvoje dobro. Ti gdje god dođeš nosiš samo nevolje sa sobom. Djeca mogu ostati sa mnom, ali ti ne. Spakiraj se i odi. Ali mama! Nije mi nimalo lako jednostavno izbaciti vlastitu kćer iz stana, ali nemam drugog izbora. Pa da mi nekakvi kamatari, nekakvi zelenaši dolaze na vrata. Silvana nema razumijevanja za probleme svojeg kćeri. Mama, nemoj! Kako da živim u vrtu, pobogu?
želiš mi oduzeti skrbništvo na djecom, stjerala si me van na cestu, pa kakva si ti to majka? Kakva sam majka? Pa djeca kod mene, ako ništa drugo, imaju siguran dom. Nakon 3 godine življenja u inozemstvu, obitelj Arlović se vratila u Hrvatsku. Notac Miroslav završi u zatvoru, optužen za oružanu pljačku, a Nive se s djecom useljava svoj majci Silvani. U stalno majčino prigovaranje i kamatara koji traži 50.000 kuna koje Miroslav duguje, Nives ne vidi kraj problemima. No tada otkriva muževu nevjeru i njegovo vanbračno dijete. Optužbe protiv Miroslava se gomilaju, te se Nives odlučuje rastati. Ali njena majka nema više razumijevanja, te izbacuje iz svoje kuće. Ali mama! Posljednji novac koji je imala, dala je kamataru. Majka ju ne želi u svojoj kući. Očajni Nives, jedino što preostaje je prihvatilište za beskućnike. To je moj krevet. Prosto, nisam to znala. Tu uvijek spavam. To doista nisam znala, ja sam samo u prolazu. A kako si ti dospjela ovamo? Zbog vlastite naivnosti izgleda. Ja sam Tanja, ako želiš uzmi keksa. Ja sam Nives. Hvala, budem kasnije uzela. A, reci mi, kako je to ovdje? Gdje mogu dobiti posteljinu? Pitaj na porti. Okej, okay, hvala. Nikada nisam mogla pomisliti da ću ovdje završiti. Tako sam ljuta na Miroslava i na sebe. Kako sam samo bila glupa. Pokušat ću ovdje ostati samo jednu noć. Rano ujutro, Nive se sprema da ode do majke. Ova majka dvoje djece prošlu noć nije ni oka sklopila. Vjeruje da će Silvana, kad se smiri, imati razumijevanja za njezine probleme i primiti ju ponovno k sebi. Bok, mama. Bok, šta trebaš? Šta sam ti reći? Ne možeš me samo tako jednostavno izbaciti. Mogu, kako ne, ovo je moj stan. A ti se ponašaš jako djetinjasto, iako si odrasla osoba. Ali ti si moja mama, moraš mi pomoći. Jesam, da, pomoći ću ti, ali na svoj način. Na koji način? Kako bi ti želi. Gledaj, ja sam imala dovoljno vremena razmisliti. I zaključila sam da je najbolje i najpametnije da zatražim skrbništvo nad tvojom djecom. Kako, mole? Da, si da. Potpuno poludjela, ne možeš mi oduzeti moju djecu. Ne, ti si totalno nestabilna. Ne znaš sama šta bi sa svojim životom. Njima treba sigurnost. To će ti biti pomoć. Nećeš brinuti da li su ti djeca gladna. Ali ja se brinem o njima. Upisala sam ih u školu, ne brini se tražim dovoljno. Posao. Njima treba autoritet, treba mi malo vremena. I sigurnost. Ja sam im dobra nisi, majka. Jesam. Ti nisi autoritet u ovom trenutku. Pričekaj samo malo. Zašto me ne pustiš unutra? Ne, može. Boli me jako što sam bila tako tvrda prema svojoj kćeri. Ali morala sam. To je jedini način. Morala sam ju izbaciti da bi ona konačno došla k pameti. Evo izvoliš. Šta je to? Ovo ti je adresa jedne kućice u Ljetnom vrtu, to imam od prošle godine. Ovo su ti ključevi. Tamo ti je izvrsno, bit će ti super, moći ćeš razmisliti o svojim, šta se radilo u životu, o svojoj budućnosti. Bit će ti odlično, budi zahvalna, ovo je sve što ti sada pružam. Mama, ne možeš mora to raditi. Moraš biti sretna da sam ti to dala. Mama, nemoj, kako da živim u vrtu, pobogu? Nive se već 3 dana u drvenoj kućici u vrtu svoje majke i mora se snaći kako zna u ovim skromnim životnim uvjetima. Bivša vlasnica kafića na plaži očajna je i ljuta. Očajno mi ovdje, prevruće je. Ako mama zaista bude htjela ići sa skrbništvom do kraja, nikada je to neću oprostiti. Mama! Mama! Neću se. Bilo je predivno vidjeti djecu. To je zaista bio pravi tračak nade za mene. Neću dopustiti da mi se djeca oduzmu. Jeste dobro? Da, i baka je poslala neke stvari. Rekla da ti damo. I dala nam je još 200 kuna isto za tebe. Izvoli. Hvala. Ali, znate što? Ja ovako dobivam nekakvu pomoć od socijalnog, tako da... Nisam do sada davala za džeparac, sigurno će vama više trebati. Pa, slobodno uzmite. Dobro, hvala. Super je to što nam baka želi pomoći, ali bila je pregruba prema mami. Ne želim ostati kod bake, želim biti s mamom. Znam da je situacija grozna i sve, ali draža mi je mama. Kome je da mama sad stane u Ljetnom vrtu i ne kužim, zašto ne može biti s nama kod bake? Baka je rekla da nas želi zadržati, da ne želi da budemo s tobom. Ne, sve ćemo napraviti da do toga ne dođe. Nemojte se brinuti. A koliko će dugo još ovo trajati? Još malo. Evo, sutra imam sastanak s odvjetnikom, pa ćemo vidjeti. Ali ništa se vi ne brinite, sve će biti u redu. Misliš? Znam, duša.
Da, i baka je rekla da se ne želiš više rastati tu. Ne, to nije istina. Miroslav će dugo ostati u zatvoru. Lagao me cijelo vrijeme i razvešćemo se. Jako se bojim da ću izgubiti djecu. Ako mama ne odustane od svoje namjere, zaista ne bih... Ne znam što bih mogla napraviti, ali zaista ne znam. Još mi jednu stvar moraš obećat. Reci, zlata. Kad se rastaneš od ovog kretena, promijenit ćemo prezime u naše staro. Može? Može, dogovorila. 30-godišnjakinja se sljedeći dan, točno u 10 sati, pojavljuje na sastanku za pravno savjetovanje. Nives želi podići zahtjev za rastavu braka, a ispriječiti majku da je oduzme skrbništvo nad djecom. Dobro, gospođo Orlović, će biti teška borba za nas dvoje, ako dođemo do suda. Da. Ako svoje djece možete dati životnu sigurnu sredinu, ako ste ponovo upisali u školu, ne vidim nikakvog razloga da vam socijalna skrb ili neko drugi oduzme djecu. Mm-hmm. U daljnjem razgovoru, odvjetnik uvjerava Nives da njezina majka ne može tako lako dobiti skrbništvo nad djecom. Odahnula sam danas kada sam saznala da mi mama samo tako lako ne može oduzeti djecu. Zbilja mi sad puno lakše. Sljedeće jutro, majka dvoje djece se budi rano, kako bi se mogla pripremiti za sastanak u Centru za socijalnu skrb. Dobro jutro, Nives. Dobro jutro, mama. Što ti radiš ovdje? Kaj što radim? Pa kaj sam zaboravila da je ovo moja gajba. Došla sam pogledati sve u redu, što radiš, kaj ne smijem doći. Dobro, prosti što pitam. Ko ćemo prvo popiti kavu zajedno? Ma šta, ja znam da mi se pit kava, nemam vremena, imam zapravo nekakvi problem riješiti s tobom. Kako? Ne možeš više ovdje biti. Zašto? Gledaj, po zakonu ovdje ne može niko stanovati jer to nije stambeni prostor. Ja ne mogu kazne za tebe plaćati. Razumijem. Jo, a šta ja mogu? Nisam ja kriva. Takav je zakon. Jednostavno tako su odredili. Gledaj, ovo nije stambeni prostor, tu ne možeš biti. Moraš se spakirat, nađi se, pa imaš neku prijateljicu kod koje možeš boraviti, za Boga dragoga, ne? Aj, evo, prvo me pošalješ ovdje, sad me tjeraš odavdje. Gledaj, ja sam ti zbilja htjela pomoći, ali ja nisam kriva. Ja nisam kriva što je takav zakon. Nego, znaš šta, imamo još jedan veći problem. Što? Opet mi na vrata došla ona lopina. Tražim je 5000 kuna, ej, 5000 kuna. Od kud? Mama, žao mi je, ali vratit ću ti ja to čim stanem na svoje noge. Ja sam mu dala zato da ga skinem sa grbače. Ne? Žao ti je, žao ti je. Ne možeš... Mama, pobrinut, čim ću imat novaca, ja ću ti to vratiti. Gle, pobrinut ću se za to. Nema veze, to sad nije bitno, to smo riješili i tak dalje, ali jednostavno moraš se spakirati i otići. Čim ti to ozbiljno misliš, kamo da odem? Na kamo da odeš? Pa nekud možeš vas da otići. Moje strpljenje je pri kraju. Od kad se nije se vratila, problemi se samo gomilaju. Ja sam na rubu živaca. Ja želim svoj život nazad. Želiš mi oduzeti skrbništvo nad djecom? Istjerala si me van na cestu, pa kakva si ti to majka? Kakva sam majka? Pa djeca kod mene, ako ništa drugo, imaju siguran dom. Ne moram brinuti gdje će spavati. Djecu mi nećeš oduzeti. Joj, daj, molim te, prestani, pa 3 godine se uopće nisi brinula za njih. Ti jako dobro znaš da to nije istina. Ma šta nije istina? Ču, prestani se derati na mene. Molim te, spakiraj se i odi van. Volim svoju kćer. I upravo zato što je volim, moram se tako strogo odnositi prema njoj. Jer ona inače ništa neće shvatiti. Probat ću potražiti ovu staru prijateljicu. Možda ću moći kod nje ostati na par dana. Tada moram srediti stvar sa skrbništvom. Zaklinjem se da svoju djecu neću tamo ostaviti, a ne vidim razlog zašto bi. Za Nives današnji je sastanak od izuzetne važnosti. Ona se uz pomoć svog odvjetnika već 4 tjedna bori za skrbništvo nad vlastitom djecom. Slijedio je razgovor s njezinom majkom u Centru za socijalnu skrb. Da, što je prije moguće, prevesti ću djecu k sebi. Više ne vidim nikakav razlog da ostaju kod moje majke duže. Da, to vam je jako dobro. Jer ako upoznate moju majku, shvatit ćete o čemu pričam. Ako će se ponašati onako kako se prema meni ponašala ovih posljednjih nekoliko tjedana, situacija će odmah eskalirati. Smirite se, uskoro ćemo se svi sastati. I onda ćemo valjda doći do nekog konflikta. A, to je moja kćer gubitnica. Ti glumiš nekakvu majku koja se grčevito bori za djecu. To ti ovdje, draga moja, neće sproći. Mama, molim te, želim ovo danas u miru riješiti. Ti nisi sposobna, uopće se želim se s tobom stalno prepirati. Ne trebamo se prepirati.
emancipirati. Ti ne možeš uopće vladati odgojem te djece. Ja se za djecu svoju brinem. Nije točno, ne. Daj, molim te. Znaš jako dobro da to nije istina. Je istina, nemaš novaca, nemaš stan. Mama, dobivam socijalnu pomoć, tražim posao, naći ću već da, nešto. Da, ti stalno nešto tražiš. Nemaš posao, nemaš stan, nikakve probleme, apsolutno ne riješi. Nemoj, molim te, nisi u stanju ih odgajati uopće. Dobar dan. Pred njima je vrlo naporan razgovor. Nakon sat vremena došli su do rješenja. Silvana ne izgleda baš zadovoljna. Mama, daj čekaj. Jeste me, Nina, što mi se ne razgovara? Što sam trebala učiniti? Pa iznijela se takve očajne optužbe protiv mene koje nisu uopće istinite. Dobro, nema problema. Djeca idu k tebi. Nema uopće problema, gotova priča, ali znaš šta, kad ponovo nađeš nekog tipa, nemoj k meni dolaziti da ti ja rješavam probleme i da ti pomažem. Tako da znaš, uopće me se ne tiče. Evo mama, molim te, u ponedjeljak dolazim po djecu, ne želim uopće razgovarati s tobom, radiš šta god hoćeš. Dođi nas posjetiti, mama, molim te. Jeste li zadovoljni s ishodom razgovora, gospođa Arlović? Jesam zadovoljna sam, ali bilo bi mi draže da se mama više ne ljuti. Ali mislim da ipak uvidjela da imam pravo. Da, bitno je da nije sve završila na sudu. A sve ostalo s vremenom ćete riješiti zajedno, gospođa. Ja se nadam. Gospođa Arlović i njezina majka danas su se dogovorili da je u interesu svih strana da se izbjegne sudski postupak. Gospođa Arlović pokazala je namjeru da poslije razvoda braka se okrene sebi i svojoj djeci, što je u velikom interesu. Idući tjedan, djeca će se useliti u stan od svoje majke. 5 dana kasnije, sve je spremno. Novi stan je namješten i Nives odvodi djecu u njihov novi dom. E, mama! Tužno što Miroslav sad sedi u zatvoru? Najviše. Razmišljala sam i mislim da je dobio što je zaslužio. A nas troje od ćemo se držati zajedno. Stan imamo i to je najbitnije. Doći to vam. Idem reći baki Bok. Da, idem ja s njom. I recite baki da nas obavezno dođe posjetiti. Sada se već osjećam puno bolje. Bila sam razočarana što mi Miroslav poprilično iskoristio i što sam toliko novaca potračila na njega. Ali dobro, to je sad stvar prošlosti. Mislim da svaka lekcija je dobra, ja sam svoju očito dobro naučila. Više mi nijedan muškarac nikada neće biti ispred mene i moje djece. Nikada. Učinjen je prvi korak novog početka. Nives će uskoro početi raditi i može odahnuti od financijskih problema. Nažalost, neće godine življenja u inozemstvu vraća u Hrvatsku, no u zračnoj luci Miroslava uhapse pod optužbom za oružanu pljačku. Nives se s djecom useljava majci Silvani koja ne vjeruje da je Miroslav nevin, a uz to smatra da je čiji gubitnica. Uništio ti egzistenciju. No problemima nema kraja, jer Nives na cesti zaskoči kamatar koji traži 50.000 kuna koje duguje njen suprug. A pred zatvorom Nives sreće suprugovu kolegicu koja mu ide u posjetu. Što vi radite ovdje? Unatoč svemu, Nives ostaje u svog supruga. Jedan dana kasnije, Nives ne može vjerovati svojim očima. Nakon povratka iz poslijepodnevne kupovine, pred kućom je ovu iznenađenu majku dvoje djece dočekala Miroslavova bivša kolegica. Dobar dan, što ste vi? Dobar dan. Želim alimentaciju za svoju kćer. Kako alimentaciju? O čemu vi pričate? Pričamo o tome da je Darija Miroslavova kći. Molim. Ima pravo na to da je otac plaća alimentaciju. Kakve su to gluposti? Ma slušaj ti dobro. Njegova kćer. Ma pričajte to nekom. Slušaj ti mene dobro. Ona je Miroslavova kći. Tebe je udala, ma daj, udala si se za njega, zbog čega si se udala za njega? Misliš da ću cijelo to nasjeti? On te je oženio radi para, radi love te je oženio. Para? Pa ne, ja ni nemam novaca. Ma, slušaj ti, ko je prodao kućicu ovdje da bi otišao u Egipat i otvorio kafić na plaži? Dakle, prvo on to nikada. Ma radi love te je oženio. Ma on ti je takav. Ma on je takav. Ma znaš ti što? Mene ne vjeruje ti niti riječ. Što mi ne vjeruje? Pitaj njega. Šta da pitam njega? Reci Miroslavu da mi plati alimentaciju. Šta da pitam njega? Moja Darija ima isto pravo kao i tvoja djeca. Da živi, da raste, da ima novac. Odi to reci njemu. Ma znaš ti što? Gubi se. Ne vjerujem ti niti riječ, gubi se!
Misli samo na sebe. Uvijek je tako. Ja samo želim alimentaciju, da mi netko plati to što odgajam njegovu kćer. A ne, on mi ju prvo napravi, a onda ode s nekom fuficom koja ima više para od mene. Mislim, i strunut će u zatvoru. Zanima me kakvi će se još ljudi sve pojaviti na vratima i tražiti novac. Ono, ako saznam da je to njegovo dijete, ono, zavrnut ću mu vrat, ono, razbit ću ga. Nives je potpuno iscrpljena od svih nemilih događaja. Posjet Miroslavove bivše kolegice naveo je da ipak počne sumnjati u svog supruga. Prevarena žena panično pretražuje putnu torbu svog supruga. Ne mogu vjerovati. Ne mogu vjerovati da me lagao sve ove godine. Cijelo vrijeme govori kako nema novaca, a zapravo ima lovu. To je bilo oko 30.000 kuna. A mi u Egiptu kod poznanika spavamo na kauču. Pa ovo je strašno. U tom trenutku odmah mi je bilo jasno da mi Miroslav oženio samo da bi se mogao domoći mog novca. Mislim, zbilja mi je jako neugodno, a najgore mi je to što moram priznati da je mama cijelo vrijeme bila u pravu. Stvar se još više pogoršava. Kada je Nive sljedeći dan potražila suprugovog odvjetnika po službenoj dužnosti, postala je svjesna opsega ove katastrofe. Gospođo, vaš suprug je priznao čin oružane pljačke. Isus, ne mogu vjerovati. To je dakle osnovni motiv gonjenja. No javni tužitelj istražuje slučaj ilegalnih igara na sreću. Vaš suprug je s bivšim kompanjonom organizirao ilegalna sportska klađenja. To su sve, naravno, optužbe koje su prisutne i nisu beznačajne, ali nisu još dokazane, a vaš suprug ih ne priznaje. Ako tužiteljstvo podigne optužnicu protiv ovakvih delikata, vaš suprug bi zacijelo morao računati s povećom kaznom zatvora. Pa iskreno se tome i nadam, jer ako ovo sve istina, znači da me sve ovo vrijeme varao i lagao, nije ništa drugo ni zaslužio. S tim čovjekom ne želim više imati ništa, rastavit ću se i što se mene tiče može cijeli život trunuti u zatvoru. Tako mi je sve jedno. Ne mogu vjerovati. Nakon sastanka s odvjetnikom pukla sam po šavovima, toliko sam bila ljuta. Još samo trebam otići da zatvore sve mu sasuti u lice. Toliko sam ljuta jer mi je sve te stvari prešutio. Cijelo vrijeme me pravio budalom, a uvjeravao u neku ljubav. Toliko sam ljuta, ono, ne znam. Miroslavov se branitelj po službenoj dužnosti pobrinuo da prevarena supruga još isto popodne dobije dozvolu za posjet zatvoru. 30-godišnjakinja je puna bijesa i gočine i teško se slagava. Pogledaj ovo. Šta je ovo? Ne želim biti tiho. Šta je ovo? Pogledaj sliku svog djeteta. Mislim, što sam sve napravila zbog tebe? Miloš, daj mi reci, molite, šta su rekli u policiji? To su samo optužbe. On je vjerojatno nevin, ali to morate dokazati. Joj, daj, molim te, pa šta ti vjeruješ u duhove? Pa otkad naša policija uhićuje nevine ljude? Mama, to je moj muž, ja ga volim i ne želim uopće više o tome raspravljati. Ah, voliš ga. Kud te je dovela ta ljubav? Pa ti vidiš da ti je cijela egzistencija potpuno propala, pa daj se malo saberi. Ne želim više o tome. Nadam se da je moja kćer kroz ovo hapšenje i kroz ovaj bankrot koji doživjela sa Miroslavom shvatila da mora konačno uzeti život u svoje ruke. Pa valjda je shvatila da je on totalni luđak. Joj, Isuse, ja ne znam šta je tebi. Pa ti vidiš, primila sam te k sebi, dala sam ti krov nad glavom, brinem se o tebi. Pa šta bi ti bez mene, kud bi? A tek djeca, šta bi s djecom bilo da nema mene? Ja ti si moja mama, sasvim je normalno da me primiš k sebi, to je tvoja dužnost. Ma nemoj, dužnost nije dušo, to nikakva dužnost. Ti si odrasla osoba, ti si majka, ti moraš uzeti život u svoje ruke. Ne mogu živjeti ovdje. Ti mamini konstantni prigovori, konstantno napravi ovo, nemoj činiti to, razvedi se od Miroslava. Ono, ne mogu to više slušati, ono, jedva podnosim cijelu ovu situaciju. Ono. Sutra ti i ja idemo zajedno na burzu, naći ćeš neki posao, ti moraš konačno se spustiti na zemlju i početi samostalno živjeti. To mi je jasno, nisi mi to trebala nam pominjati, ali doista, ono. Joj, gledaj, molim te, pa jesi ti normalna, tebi nije do... Pa, čim razgovaraš sa mužem, ti potpuno poludiš, on tebi potpuno pomuti pamet, svaki put te prevede ženu preko vode, pa šta je tebi? Pa daj konačno uzmi taj život u svoje ruke, spusti se na zemlju već jednom, počni misliti na sebe i na djecu.
Istjereći dan je situacija između majke i kćeri napeta. 64-godišnjakinja puca od bijesa, jer je sastanak na burzi rada bio sve samo neugodan. Evo, gledaj ovaj oglas, daj pogledaj ovo. Zašto se ne bi tu prijavila? Pa ajde, mogu ići pitati. Pa dobro, ajde, imamo. Možda će biti, ako sumnjam, jer dobar dan. Dobar dan, da, izvolite. Zovem se Nine Sarlović, vidjela sam vani natpis da tražite ispomoć, pa sam htjela priupitati, tu se kod vas mogu prijaviti. Znate, doduše, nisam do sada radila u solariju, ali bila sam često mušterija, pa mislim da bi se vrlo brzo moglo hodati. Dakle, ovakvu vrstu posla još nikad niste obavljali? Ne, nikada. Biću vam iskrena, imam dvoje djece. Pa zbog toga imam malo radnog iskustva. Do sada sam bila zaposlena u jednom restoranu i sada hitno nešto tražim. Znate, moj muž je u istražnom pritvoru, a za to vrijeme moram sama zarađivati novac. Pa gledajte, možete mi ostaviti svoj broj telefona, ja imam još par prijavnica, pa ću vam se javiti. Može, ostavit ću vam svoje podatke. Pa čujte, nije u pitanju situacije s mužom, gospođa nije ostavila baš najsigurniji dojam. To kod nas proći ne može jer imamo klijente sa reputacijom i radije bih uposlila neku kvalificiraniju radnicu. Gle, bilo je potpuno jasno da nećeš dobiti nikakvu sjajnu ponudu. Pa šta si ti uopće do sada postigla? Ali ti zbilja znaš da nemam drugog izbora. Mislim, pored tolike nezaposlenosti nisam mogla naći posao od prve. Uspjet ću, imam još jedan termin, naći ću već nešto. Ma šta, molim te, nemaš ni zanat, pa nikakvu školu nisi završila, šta ćeš uspjeti? Mama, bila sam zaposlena, ti to dobro znaš, ono, imam nekog iskustva, nisam glupača. Joj, daj, molim te, šta? Dozvolila si jedino mužu da te dobro prevesa. Imali smo kafić na plaži. To vrlo dobro znaš. Kafić koji se u roku 2 godine pretvorio u pepeo, ali doslovce u pepeo. On izgore, nisam htjela da izgori. Ma daj molim te, vas dva glupi poslovođe, ti i Miroslav, pa daj molim te, ni osiguranje niste imali, pa kak si mogla dozvoliti tako pa nešto? Pa nisam ja dozvolila, to je bio nesretan slučaj. Ne moraš biti pesimistična i stalno me napadati, to mi zbilja ne treba u ovom trenutku. Ne znam što moja mama misli da me ovako dokrajče zbog ovog razgovora. Zvrlo bila sam potpuno iskrena. Ljudi bi trebali znati s kim imaju posla. Tak hajci, pa ni ja ne bi nikoga zaposlila ovako ko ti. Šta ti je moj? Ti žena od Miroslava. A ko to pita? Ajde ti stara, makni se. Pa čaj, pa šta? Ajde, makni se, sam rekao. Pa šta je ovo? Ajmo, šta ne se dogadi, mama, molim te, ja ću ovo rješiti. Komunić ima neki dugova malo kockarski, ha? Kakvih kockarskih dugova? Ostao je 50.000 kuna malo dužan, a? Nemaš pravi se, nemaš pojma o tome, a? Ali ja nisam nikome ništa dužna, ja nemam nikakve novce. Uopće me ne zanima, imaš 2 tjedna za nabaviti lovu, 2 tjedna, jesi me čula? 2 tjedna! Okej? Okay. Ajde, gubi se sad. Tako se bojim. Priča o nekim kockarskim dugovima o kojima ja nemam pojma. Ne znam što da učinim. 50.000 kuna, otkud meni toliki novac? Kako ću mu ja to vratiti? Pa nemam ni posao. Nakon 3 dana prepunih strahova i sumnji, Nive se danas konačno dobila termin za posjetu suprugu, koji je još uvijek u istražnom pritvoru. Miroslave, napokon. Kugli dan zajedno i samo se svađamo, mama. Nećemo se svađati. Ti ćeš biti u svom uredu čistiti, ja ću biti u svom uredu čistiti, to ti je to. Ja ću ti pomoći. To će ti biti dobar početak, a i malo ću ti financijski pomoć. Pomoći ću ti naći stan i to ti je to. Međutim, postoji jedan uvjet. Moraš se rastati od Miroslava. Molim, neću se razvesti. Ja volim Miroslava, on je moj muž, ja sam uz njega i nećeš me ucjenjivati. Ne, nema uopće nikakvog načina da se to riješi ako se ti ne razvedeš. To je moj uvjet da ti ja pomognem i da ti omogućim da konačno počneš brinuti za svoju djecu. Meni je dosta takvih razgovora i svega. Ne znam više ni što mislim, niti što bih trebala misliti, a što se tiče Miroslava, totalno sam zbunjena. Ne znam zašto mi jednostavno ne kaže istinu. 3 dana kasnije, Nive sjedi u uredu odvjetnika svoje majke. Silvana je zaista uspjela protresti svoju neodlučnu i zbunjenu kćer. No, 30-godišnjakinju već u predvorju obuzimaju čudne slutnje. Doista nemam pojma što činim. U biti se ne želim razvesti. Još uvijek volim Miroslava. Gospođa Arlović, dobar dan. Dobar dan. Malo vas, pođite sada. Prostite, ali ja sam se predomislila. Zbilja se ne želim razvesti. Nisam spremna za to. Niste još spremni? Ne, nisam. Volim Miroslava i ne želim se razvesti. A i majka me natjerala da dođem ovdje, ali u biti nisam spremna. Razumijem vas.
Želim vam sve najbolje, gospođo Orlović. Znate gdje sam ja. Doviđenja. Hvala. Doviđenja. Znam da će opet biti sve u redu kada Miroslav izađe. Zbilja ga volim i ne želim se razvesti od njega, a majci neću više dozvoliti da me onako stjera u kut. Ne želim da mi se to dešava. Volim ga i sve će biti opet u redu. Ljubav će sigurno pobijediti. Sutradan majka i kći harmonično zajedno rade. Silvana se potrudila kćeri pronaći posao i sama ju uhodava. Gle, znaš šta, stvarno mislim da je jako dobro da si ti konačno odlučila razvesti se od tog svojeg idiota. Daj, mama, molim te, to pričaš već po 10. put, ako mi ideš na živce. Dobro, dobro, idem ti na živce, ali gle, znaš šta, daj ti meni rađe reci šta je bilo jučer kod odvjetnika. Mislim, niša rekla kaj je bilo na tom sastanku, ima išta od toga. Na sastanku? Pa, bilo je u redu, odvjetnik je ostavio dobar dojam, ali nismo baš predugo razgovarali. Dobro, i to je isto nešto, nekakvi početak. Ja sam ti rekla da ću ti u početku pomagati, možeš stanovati kod mene, sve okej. Okay. Nego daj malo pazi na te prozor, gledaj više da je sve ostalo museo. Ja, daj mama, čisto je, u redu je. Čisto je, kak ne. Nadam se da će Miroslav uskoro izaći s pritvora i da će se moći pobrinuti za sve, jer Egipat je bio puno bolji izbor od ovoga ovdje. Onda ćemo se napokon moći tamo vratiti i započeti život iznova. Mislim da ćemo u tome uspjeti. Nira se na sastanku kod ravnatelja škole u koju planira upisati svoju djecu. No 12-godišnja Suzana i 13-godišnji Tomislav žele se vratiti u staru školu. Dali ste mi svjedodžbe od prošle godine. Jesu vam dokumenti od prošle godine? Znate, moram vam povjeriti nešto. Oba dvoje su bili upisani samo prve 2 godine u privatnu školu u Egiptu. Radi se o tome da nam je ponestalo novaca jer imali smo restoran na plaži koji je izgorio, a nije bio osiguran. Tako da morala sam ih ispisati, ali upisala sam ih u školu u Egiptu ponovno, znači u kojoj se govori arapski jezik, tako da oba dvoje su imali poteškoća sa gradivom i nažalost morala sam ih ispisati. Znate, gospođo, moram objasniti, ja ih nisam u stanju upisati u sljedeću godinu. Morat će ponoviti razred. To ne dolazi u obzir. Želim biti u razredu sa svim vršnjacima. Miroslav je za sve kriv. Prvo nas je odveo u Egipat, a sad ovo. Pa ne mislim s nekim klincima ići u razred. Hoću biti sa svojim vršnjacima. Sada sam fakat tužna. Drugi će me sigurno pitati zašto pohađam niži razred. To je totalno glupo. Unatoč Suzaninom i Tomislavovom negodovanju, ravnatelj ne popušta i inzistira da se upišu u niži razred. Nažalost, nisam u stanju vas upisati u viši razred. Preveliko je školsko gradivo da bi preskočili jednu školsku godinu. Neću i gotovo, ne želim s klincima ići u razred. Vidite, veoma mi je žao, nažalost. Shvaćam i djecu da su razočarani. Ja ću se potruditi oko toga, razgovarajući sa nastavnicima, da je što brže i bolje uvedu u novi kolektiv. Da se lakše prilagode naše situacije. Zakon je takav. Ne mogu ih prebaciti u istu godinu koju oni žele. Nažalost, tu sam nemoćan. Nive saznaje šokantnu istinu. Ma pričajte to neko. Slušaj ti mene dobro. Ona je Miroslavova kći. Ali to nije sve. Gospođo, vaš suprug je priznao čin oružane pljačke. Ne mogu vjerovati. Keto, keto za kikiriki, a? Gdje je ostatak para? Nemam sve. Obitelj Arlovi se nakon 3 godine... Djeca su rekla da te pozdravim. Hvala, pozdravi ti njih. Kako ti je ovdje? Katastrofa. Kako bi mi uopće moglo biti ovdje? Ja sam žrtva nečije zavjere. Sve mi ovo neko namjestio. Moraš mi vjerovat. Imamo problem. Neki dan me neki sumnjivi tip dočekao na cesti i tražio me da mu dam 50.000 kuna koje si mu navodno ti dužan. Tip me toliko preplašio, bio je visok, jači, bio je toliko agresivan. Telesko, ti možda crni tip, ima bradicu sa... Da, tako izgleda. To je Ratko. A s njime sam imao neki posao prije 10 godina. Ti ga zbilje poznaješ. Od prije, rekao sam ti, pa nisam ga vidio već godinama. Da on tvrdi da si mu ti dužan novci i želi da mu ja platim. Ali od kuda da mu ja platim? Ja nemam novaca, Miro. I šta da napravim drugi put kad me opet dočeka na cesti? Pa smiri se, Nive, brzo ću ti ja odavde izaći. Ali ću ga ja malo pritegnuti. Moram ti pitati nešto. Jesi li ti zbilja nevin kao što tvrdiš?
Mislim, ono, oružana pljačka, zloupotreba čeka, sve što ti stavljaju na teret. Ti zbilja nemaš nikakve veze s tim. Kockaš li ili si kockao? Nives, rekao sam ti da je to bilo prije 10 godina. Zašto mi ne vjeruješ, kvrabu? Nikako ne znam što mi se dešava. Nadam se da će Nives i moja djeca stajati uz mene. To mi je jedina nada koju imam. Kako bi čovjek uopće imao nadu da nema svoju obitelj, djecu i sve ostalo? U redu, imao sam prije problema. Ali to je sad samo prošlost. Da, znam. Ma Nives, slušaj, Antonu moj. Kad izađemo odavde, kupit ćemo stan, auto, zaposlit ću se, bit ćemo opet obitelj, kao nekada. Samo mi moraš vjerovati. Zbilja ti želim vjerovati, Miro. Pa vjeruj mi onda. Osjetila sam takvo olakšanje kada sam napokon mogla vidjeti svog muža. On je moja velika ljubav i zbilja želim vjerovati da on nema nikakve veze s tim. U sebi jesam podijeljena, ali jednostavno ga volim i stvarno sam sretna što sam ga mogla vidjeti. Dobar dan. Dobar dan. Mi se poznajemo. Vi ste kolegica moga supruga Miroslava Arlovića. Sjećate se? Aha, Miroslav Arlović, da. Pa, radili smo zajedno, da. Da, recite mi, uprosto, što vi radite ovdje? Pa, došla sam ga obići, vašeg supruga, ne? Molim? Ne razumijem, ništa mi nije jasno. To je bivša Miroslavova kolegica. Otkuda ona zna da je on u zatvoru? Sada sam totalno zbunjena. Nive se, pokušavajući prikriti utušenost, vraća u majčin stan s čudnim predosjećajem u trbuhu. 64-godišnja Silvana, međutim, pokazuje svoje nezadovoljstvo. Bog, dječice. Kako ste? Onda, bila si u zatvoru kod svog nevinog supruga. Nije li ti pričao bajke? Mama, zatvor i istražni pritvor su dvije potpuno različite stvari. Joj, daj, molim te, ti si jedina osoba na ovom svijetu koja vjeruje u Miroslavovu nevinost. Mama, on je nevin. Voli me i uopće ne želim više razgovarati o tome. Da, da, volite, volite. Samo se sjeti jučerašnje priče. Kako priče? Ma, ništa, Zlata. Moja kćerka je samo takva gubitnica. S njom se moram o svemu brinuti. Najviše mi je žao unuka. Nadam se da ćemo mama Tomislavija uskoro ponovo moći živjeti u stanu. Kao prava obitelj, bez onog glupog Miroslava. I da ćemo kao prava djeca ići u školu. I da, mama, ja ne želim više spavati sa Suzanom u krevetu i želim da me upišeš u košarkaški klub. I ja ne želim spavati s njim u krevetu, želim na balet. Ali oba dvoje dobro znate da trenutno nemamo novaca. Trenutno to ne mogu priuštiti, nemamo novaca i za novi stan i košarkaški klub i balet. Zaista mi je žao. Otišla krava od kad si odpoznala Miroslava. Kako, molim? To mislila je pa i tebi se u početku dopao. Nakon tatine smrti ja sam 5 godina bila sama. A u ostalom, ono si prihvatio i dao je da nosite njegovo prezime. Joj, kak je on veliko dušan. Pa dobro, ti još uvijek nisi svjesna koji su njegovi motivi bili. Pa sve ti ide nizbrdo, pa šta je ne tebi? Ne napadaj mi muža, mama. Joj, sve ti, čega god se primeš ne polazi ti od ruke. Zala ona žena iz solarija. Naravno da nisi dobila posao. Mama, taj posao i ovako nije bio za mene. Naći ću već nešto drugo, samo očito treba malo vremena. Znaš šta, ja sam našla tebi posao. Sutra ideš sa mnom u moju firmu, razgovarala sam sa svojim šefom. On će te primiti da radiš sa mnom kao čistačica. Nije ti to ništa, nikakav problem. Jednostavan posao, čistiš i super. Ne znam koliko je to pametno, s obzirom da smo danas cijeli... Nive Sadlović i njena djeca Suzana i Tomislav u Hrvatskoj su ponovno manje od jednog dana. Obitelj se 2008. preselila u Egipat i ostavila sve iza sebe. Njihov san je nestao nakon što je osnova njihove egzistencije, kafić na plaži, iz neobjašnjivog razloga nestao u plamenu. Duboko zadužena obitelj se ponovno našla u Zagrebu, gdje ih očekuje sljedeći sudbonosni udar. Vraćamo se u Hrvatsku nakon 3 godine Egipta i potpuno smo bankrotirali. A onda me još i policija dočeka na aerodromu i uhite mi muža radi oružane pljačke. Ono, uopće nisam znala što nam se to događa. Ono, život mi se preko noći pretvorio u moru. Kako je policija uopće došla na ideju da me uhapse i stave u pritvor? Ja ništa nisam napravio.
Nives u nuždi odlazi s premorenom djecom do svoje omnažene majke, no 64-godišnjakinja nije kod kuće. Problem s majkom je taj što se mi uopće ne razumijemo. Stalno se svađamo, uvijek je protiv Miroslava, ali ful ono. Ona čak nije niti htjela da se mi vjenčamo, a nije niti bila na našem vjenčanju. Nakon što se Nivesina majka sljedeće jutro napokon pojavila, ubrzo je došlo do svađe. Lopina i Niško, nisti, uništio ti egzistenciju, tebi i djeca. Ili možeš biti mene potpora? Mene ste došli, pa kakva potpora, pa ja imam svoj život, pa ne trebam tebe. Uvidi me na plan. Miroslav je bio usmjeren samo na Nivesinu novac. Ona je prodala kuću za jeftine novce i onda je zbrisala sa dvoje djece i sa Miroslavom u inozemstvo. A sada su opet ovdje. Taj Miroslav sjedi u istražnom zatvoru, a ona je ostala sama na cesti. Znala sam ja da će ona loše proći s njim. Moj prvi suprug koji je preminuo mi je ostavio kuću u nasljedstvo. Ja sam ju prodala radi Miroslava jer je htio započeti novi život sa mnom i djecom u Egiptu. Nažalost, kafić nam je izgorio. Nadam se da će Miroslav uskoro biti pušten iz pritvora, jer samo ovo neću biti u stanju podnijeti. Nives Arlović je na rubu živaca. Jučer se nakon trogodišnje boravka u Egiptu, ova majka s dvoje djece vratila nazad, sama jer su njenog 48-godišnjeg supruga uhitili u zračnoj luci. Mladoj majci sada više ništa nije jasno. Ove optužbe nisu istinite. Bili smo stalno skupa. Ne znam, mora da se radi o nekoj zabuni. Molim vas provjeriti još jednom. Rekli ste Miroslav Arlović. Tako je, da. Da. Ovdje piše da je vaš suprug bio miješan u jednu pljačku prije 3 godine. Trenutak. Ovdje je još i prijava zbog zlouporabe čeka. Zbog zlouporabe čeka? Ne vjerujem, ma nema šanse, ono. Ako je on zaista kriv, pa sigurno ne bi bio toliko glup da se zajedno s nama vrati nazad u Hrvatsku. Tko bi normalno to učinio? A i da je tako, zasigurno bi ostali u Egiptu. U istrazi protiv gospodina Arlovića sakupljene se izjave svjedoka koji dokazuje da je bio miješan u pljačku prije 3 godine. Tada je on pobjegao u Egipat i zbog toga imam osnove sumnjati u njegovu nevinost. 30-godišnjakinja čvrsto vjeruje u nevinost svog supruga i evidentnim optužbama policije ne želi ništa znati. Majka dvoje djece traži opravdanje. To si nikako ne mogu zamisliti. Moram da se radi o nekoj zabuni. Miroslav tako nešto ne bi nikada napravio. On je jako brižan suprug koji ne bi mogao učiniti tako nešto. Jedan mi je rekao da je u mladosti imao par situacija, ali to su bile igrarije, nije bilo ništa ozbiljno. Miroslav to nikad ne bi napravio. Sat vremena nakon potresnih saznanja, Nives se iz nužde vraća u stan svoje majke. Nakon svega šokirano Nives polazi za rukom telefonski kontaktirati svog supruga, koji je još uvijek u istražnom pritvoru. Bila sam u policiji i oni imaju nevjerojatno dugu listu optužbi protiv tebe. Što to treba znači? Ne vjeruješ mi? Još mi zabijaš nož u leđa. Radije vjeruješ Muri nego meni. Baš ti hvala na podršci. Samo kažem, ne trebaš se ljutiti. Ono, hapšenje na aerodromu, pa što bih trebala misliti? Ma Murija nema nikakvog pojma. Mislio sam da si uz mene, da smo skupa. Mislio sam da me podržavaš. A naravno da sam uz tebe. Ne znam, ovo mi je totalno zbunjujuće. Reću ti nešto, ako mi ne vjeruješ i ako mi nisi podrška, onda je naš brak bio samo farsa. Miroslave, imala sam totalnu grižnju savjesti. Bilja, želim vjerovati, ne želim ispasti loša supruga, želim vjerovati da je nevin, ali morala sam postaviti neka pitanja, pa nisu ovo neki svakodnevni problemi. Super, opet te tvoj krasni mužić razžalostio. Šta je bilo, molim te, te opet preveslo? Šta, molim te, uopće ne želimo o tome. Ma nemoj, molim te, šta je opet